Izbori za nas još jednom su pokazali koliki utjecaj ima vrijeme na određenu vrstu birača. Birači ljevice odavno su prepoznati kao teški meteoropati. Ako pada kiša, pokisnuće pa neće izaći. Ako je lijepo vrijeme, prevruće im je za izaći na biralište. Ako je snijeg, nema poštene cipele za izaći van. Ako se vani spustila gusta magla izvan Zagreba, neće izaći jer su očito ustaše svud naokolo. S druge strane, birače desnice neće spriječiti nikakvo vrijeme da izađe na izbore. Sunce, kiša, snijeg, led, sjekire i oganj s neba neće ga zaustaviti da zaokruži stranku koja nam je dala Hrvatsku. Ovi birači toliko su predani da ih osim vremena neće zaustaviti ni biološke zadatosti poput smrti, pa će čak i mrtvi izaći i glasati za HDZ. Jer smrt vas može pred Bogom razvojiti od žene, ali ne i od HDZ-a. Newsbar FM, svakodnevno na Gold FM-u.